dok sam ovako naslonjena na drvo i promatram prirodu i sunce i jutro i slušam zvukove. Razmišljam kad idemo na poslove ili kad tako živimo te neke živote, moramo nabaciti masku, šminku, odijelo, osmijeh, šta god. A ovdje kad dođeš u šumu ili kada si sa svojim psom ili mačkom ili konjem ili bilo čime, ne moraš ništa nabaciti, ni masku, ni šminku, ne moraš biti ništa što nisi. Možeš biti ono što jesi, skroz autentičan kao i oni s nama. Evo ovdje se možeš nasloniti na drvo i ne moraš ga pitati, ne moraš mu ništa reći. Ono je tu i drži ti leđa i prihvaća te baš tako kako jesi. I u stvari tu je vrijednost prirode, da osjetiš kako je to biti doživljen bez da ti se sudi i bez da netko moraš biti.